Skupina zaljubljenika u prirodu, biciklizam i pješačenje okupila se drugu nedjelju u mjesecu travnju, a 6. godinu za redom na pješačkom i biciklističkom pohodu od klijeti do klijeti. Organizatori turistička zajednica Ivanić Grada, udruga Brenta i pustolovno-ekspedicijski klub Into the Wild. Evo 6. godina za redom biciklističkog i pješačkog pohoda od kleti do kleti. Pa cilj nam je promocija biciklističkih staza, ali i vinskih puteva našega kraja, znači Ivanić Gradskog i Kloštranskog područja. Što se tiče bicikliste, bit će negdje oko 30 km maksimalno ruta. Znači, glavnom cestom sad idemo do Kezele, do seoskog turizma Kezele. Nakon toga ulazimo u šumu, imamo po makadamu, znači vozimo do Sobočana, kroz šumskim putevima. Šuma je stvarno lijepa, tako da ljudi trebaju to vidjeti. I nakon toga degustacija kod obitelji Gec, degustacija vina i domaćih proizvoda i nakon toga se vraćamo kroz Kloštar Ivanić ovdje na završno druženje i grah. Oni koji su se odlučili na pješačenje su prevezeni kombi vozilima od javne vatrogasne postrojbe Ivanić Grad do seoskog gospodarstva Kezele. Nakon toga su pješačenjem prošli 1,5 do 2 km do klijeti obitelji Tkalčić, gdje su degustirali vino i domaće proizvode. Nakon degustacije pješačenjem u trajanju pola sata su došli do kombi vozila te su prevezeni na završno druženje. Jedan od sudionika pješačkog i biciklističkog pohoda je gospodin Ivan Pušić iz Zagreba. Ovo mi je 4. puta, nažalost prva 2 sam propustio, ali od sada pa dok god bude bilo biciklijade od kleti do kleti ću biti redovit. Dakle, nije klasična biciklijada, nego evo ga i spoj i turizma i upoznavanje krajolika i posjet vinskim podrumima. Dakle, jedna specifična ponuda. Nije samo vožnja radi vožnje, nego evo ga i posjet vinarima i krasnim krajolicima. Na 6. pješačkom i biciklističkom pohodu je sudjelovalo 80-ak sudionika koji su uživali u prekrasnom danu i gostoljubivim domaćinima.